Ljudi, pozdrav! Danas ću vam pričati o principu stabilnosti ili zaštite kralježnice. Dakle, osim njenog pomicanja, mi moramo znati tu kralježnicu i zaštititi prilikom podizanja nekakvog tereta ili prilikom nekakve aktivnosti. Stabilnost označava nekakvu neutralnu ili centriranu poziciju kralježnice, a ona se ne postiže samo sa izoliranim jačanjem i izoliranom aktivacijom mišića trbuha, mišića leđa, mišića gluteusa, već njihovom zajedničkom aktivnosti zajedno sa disanjem. Sad, zašto sa disanjem? Udisanjem se dijafragma spušta i na taj način se u trbušnoj šupljini kreira pritisak zraka od 360 stupnjeva. Dakle, mišići trupa se istežu ili su u ekscentričnoj kontrakciji i na taj način se zajedno aktiviraju. Taj pritisak zraka unutar naše trbušne šupljine mi nazivamo intraabdominalni pritisak. Za stvaranje maksimalno učinkovitog intraabdominalnog pritiska vrlo je bitan odnos između rebara i zdjelice. Dakle, što su rebra i zdjelica u boljoj poziciji, to će intraabdominalni pritisak biti bolji. Uravnotežena aktivnost mišića trupa će dovesti do simetričnog opterećenja kralježnice, dok će nejednaka aktivnost dovesti do preopterećenja njenih dijelova, izazivat će boli, pa čak dovoditi do ozljeda i nekakvih možda degenerativnih promjena unutar naših diskova. Što su zahtjevi veći? Što više tereta podižemo, to je više intraabdominalnog pritiska potrebno kako bi se bolje stabilizirali i zaštitili kralježnicu. Dakle, odnos između rebara i zdjelice zajedno sa disanjem ključan je ukoliko želimo izbjeći ozljede i ukoliko se želimo bolje stabilizirati. Eto, toliko od mene za danas. Nadam se da je ovo bilo korisno i čujemo se drugom prilikom. Pozdrav!